Poput globalnog sjela i zvjezdane staze imaju svoju vjernu publiku. Popularni Star Trekovci i dalje privlače nove sljedbenike, a o tome svjedoči i naša služba za gledatelje. U posljednja dva mjeseca našoj službi gledatelja stiglo je 65.000 vaših poziva, reakcija na emisije, filmove, serije. Među njima je samo 100 zaljubljenika u znanstveno-fantastične serije. Kažem samo, jer toliko su dobro organizirani i brzi da izgleda kao da ih je 1000. Držim da su poklonici žanra znanstvene fantastike itekako brzi, posebice radi toga što u zadnje vrijeme smo premjerno prikazivali njihovu omiljenu seriju Iza ponoći. Nadalje, oni su također iznimno dobro organizirani, pa nisu se samo javljali u službi gledatelja, nego i na drugim, koristili su druge mogućnosti, kao što je recimo web, kao što je recimo forum. Dakle, na taj način su, rekli bi, pritisli nas da promijenimo vrijeme prikazivanja. A što su napisali? Napisali su konkretno sljedeće. Zašto izvrsnu SF seriju prikazujemo u takozvanom pornom vremenu? Odnosno, zar je doista nemoguća misija pronaći kvalitetnije vrijeme prikazivanja i time poštivati poklonika žanra znanstvene fantastike, kojih je uistinu puno. A kako izgleda prosječan gledatelj zaljubljenik u SF serijale, nismo morali otići daleko. Voditeljica emitiranja programa Hrvatske televizije jedna je od njih. To je svijet koji je specifičan po svojoj senzibilitetu i koji ima određene zakonitosti koje ili prihvatite ili ih odbijete. Ja od mladosti pratim serijale sve. Mogu reći da mi je omiljeni Voyager, ali i The Next Generation. Na forumu bi trebao zavladati mir. Lijepo je imati gledatelje koji tako strastveno vole nešto što im nudi njihova televizija. A lijepo je biti televizija koja ispunjava želje svojim gledateljima. U znanstveno-fantastičnom ili stvarnom svijetu budimo i dalje zajedno.